1982. godine okupljanje sportaša, sportskih djelatnika i građana na prvoj sportskoj priredbi u godini ima isključivi cilj razmjenu čestitki i sportski pozdrav gradu Osijeku, dok je natjecateljski dio ovoga okupljanja u drugome planu. Novogodišnja utrka imat će i humanitarni karakter, prikupljena sredstva uplatit će se na žiro račun udruge Duga, osoba s invaliditetom za unapređenje kvalitete življenja i očuvanje zdravlja. S tim ciljem natjecatelji će uplatiti minimalni iznos od 10 kuna za sudjelovanje u utrci. Prijave će biti kod veslačkog kluba Iktus od 11 sati do 11.45. Sve kategorije starta će točno u podne. Najmanji će trčati 400 metara, a sportaši i rekreativci 3,2 km od Iktusa preko mosta Franje Tuđmana lijevom obalom uz Copacabanu preko pješačkog mosta do Iktusa. Utrka se boduje za ligu 4-godišnja doba u organizaciji maraton kluba Hrvatski Sokol i Gradskog saveza Sport za sve grada Osijeka. Pozivaju se Osjećani da se u što većem broju pridruže trkačima i na taj način pozdrave novu godinu.